Hoćeš i zvat? Tetka, šta je ovo, tetka? Jebeni snijeg. Tetka, gdje je snijeg? U Kostanici. Ove godine sve vremenske prilike imamo. Trebaće zimske gume. Tetka, jaka kupila zimske gume i lance. Lance za snijeg. Lance za snijeg. Tetka je spremna za ove uslove. Ovo su neuslovi. Yes, mi možemo sad idemo i na Žabljak. Ne bi... Evo vidio, cijelo brdo puno snijega. Cijelo brdo je puno snijega. Pošla nam je struje od dvije kapi. Malo kiše i snijega i nemamo struje sad. Što je normalno za ovaj dio Crne Gore. Šavnik. Yes, ali iznenadio nas je čaju. Jer za vrijeme čaja nije nestajala struja. Da. A kad nema čaja, nema struje. Kaos. Idemo sada se grijemo uz oganj.